Dobar dan svima i dobro došli u Recipeci kuhinju. Danas ću sa vama podijeliti jedan recept za fini kremasti kolač sa jabukama. Mogu vam reći da je ovo čak kolač mog djetinjstva, jer jako često nam je ovo mama nekad radila dok sam ja bila mala. Toliko često da sam ga čak bila i zamrzila. I onda ga godinama nisam spremala. I kada sam ga prvi put napravila, ako stvarno puno godina, sam rekla, bože, ovo je stvarno odlično, zašto da ne radim češće? I upravo zato odlučila sam ovaj recept podijeliti sa vama. Znači, radi se o kolaču u kojem je u podlozi jedan fin i onako malo tanji biskvit. Onda ćemo napraviti jednu bogatu kremu od jabuka i pudinga i gore, naravno. Kao točka na i ide fini sloj šlaga. Za početak idemo napraviti biskvit. Za ovaj recept treba nam ukupno 5 jaja, no razdvojit ćemo belanjke i žumanjke. Znači, računajte da će vam trebati 2 posude za odvojeno miksanje belanjaka i svih ostalih sastojaka sa žumanjcima. Znači, za početak to. Belanjke ćemo sada umiksati u potpuno čvrsti snijeg, a dok se belanjci miksaju, pripremit ćemo ostatak biskvitne smjese. 5 žumanjaka pomiješat ću sa šećerom, znači 5 žlica kristal šećera, 1 vrećica vanilin šećera. Znači pa za početak promiksati da se lijepo taj šećer otopi zajedno sa žumanjcima. Znači kad žumanjci posvijetle u kombinaciji sa šećerom, znači potrajalo je ovo miksanje otprilike 2 minute, sigurno ne duže, dodat ću i ostale sastojke. Znači brašno, koristim glatko brašno, 5 žlica. I sada, kako bi mi se sve skupa lakše promiksalo, stavit ću i 4 žlice hladnog mlijeka i jednu vrećicu praška za pecivo. Sada ćemo u ovu kombinaciju žumanjaka, brašna, šećera i mlijeka dodati ovaj čvrsto izmiksani snijeg od belanjaka. I umiješat ću ga ručno kako bi postigla to da mi biskvit bude baš onako fino pahuljast. Snijeg od belanjaka najlakše će se umutiti i spojiti sa ostatkom smjese ako to radite sa pjenjačom. Moguće i sa kuhačom naravno ako nemate pjenjaču, ali najjednostavnije je na ovaj način. I evo ga, biskvitna smjesa nam je spremna za pečenje. Morate pripremiti jedan lim za pečenje srednjih dimenzija i premazati ga sa tankim slojem ili otopljenog maslaca ili suncokretovog ulja i posipati lagano sa brašnom kako nam se biskvit ne bi zalijepio tijekom pečenja. I sada ćemo u biskvitnu smjesu samo lijepo rasporediti ovako. Dok ovo radite, sjetite se upaliti pečnicu kako bi se ona zagrijala na 180 stupnjeva. Tako će pečnica, ono čime ovo završimo, biti spremna za pečenje, pa nećemo gubiti vrijeme. Evo, i sad samo malo poravnati. Znači, ova biskvitna smjesa je tipična biskvitna smjesa kakvu koristim najčešće za izradu torti, voćnih torti najčešće. Znači, ne dodajem nikakvu masnoću, niti ulje, niti maslac. I ovakvi biskviti baš budu onako posebno pahuljasti, zato što upravo nemate masnoće u sebi. Evo ka. To je to, biskvit sada ide u pečnicu, pečit će se nekakvih 30 minuta. Moja pečnica nekad čak ispeče malo ranije, znači na 180, a vi ako imate možda još jaču pečnicu, svakako provjerite već nakon 20 minuta u kakvom stanju je biskvit. Primijetit ćete da je gotov, kada se on ovako uz rubove malo odvoji, to znači da je gotovo. Ako vas i to nije uvjerilo, uzmite i čačkalicu, upiknite ga u sredinu biskvita i ako ta čačkalica izađe čista, znači da je biskvit pečen. Maksimalno 30 minuta. Dok nam se biskvit peče, idemo mi pripremiti kremu. Za kremu nam treba dosta jabuka, znači cijela 1 kila jabuka, s tim što ih treba vagati očišćene, znači bez kože i bez koštica. Jabuke treba usitniti, znači možete ih ovako nasjeckati na tanke ploškice i komadiće kao što sam ja danas, a možete ih i naribati. Znači jedna i druga opcija je dozvoljena, ako budu naribane jabuke prije će se raskuhati, to je jedina razlika.
Treba nam pola litre vode, dvije vrećice pudinga od vanilije, šećera, samo malo, sad ću vam reći, 6 žlica šećera i jedan vanilije šećer. Znači, pola litre vode ćemo uliti u posudu za kuhanje, a ostavit ćemo 1 decilitar koji ćemo pomiješati sa pudingom. Znači, zakuhati vodu, dodati odmah u ovom trenu jabuke, šećer, skoro cijeli, ostaviti mali dio šećera i vanilje šećer. Tako, sad ćemo to promiješati i pustit ćemo da se jabuke potpuno raskukaju. Treba ih samo povremeno promiješati i pogledati. Evo ga, jabučice su se fino raskuhale i dalje to ima onako komadića, ali jednostavno volim da mi krema bude tako sa komadićima jabuka. Znači, ako želite da vam krema baš bude onako skoro pa potpuno glatka, onda vam je bolje da jabuke izribate prije kuhanja. Ali evo, one su sad potpuno onako mekane, baš koji je onako jako, jako raskuhani kompot. Malo ću sada smanjiti vatricu i dok ona još lagano krčkaju. Pomiješat ću ove dvije vrećice pudinga sa ono malo šećera što smo ostavili prije kuhanja jabuka i sa ono malo vode koje smo isto ostavili, čisto da se puding ovako lakše može razmutiti. Sada sa pudingom samo idemo u ove raskuhane jabuke. Znači, promiješate. I skuhate. Znači, bit će dovoljno doslovno par minuta jer ovo je krema na bazi pudinga i ona će se stvarno prilično brzo skuhati. Uz miješanje, naravno, kako se ne bi napravile grudice. Sada ćemo ovom kuhanom kremom od jabuka preliti ovaj biskvit koji se još nije potpuno ohladio, nego je onako prilično mlačan, ne moramo ni čekati da se on potpuno ohladi. Znači, rasporediti kremu potpuno vruću preko svega. I upravo ta činjenica da stavljamo vruću kremu rezultirat će s tim da nam biskvit bude onako mekan i sočan, jer inače bi stvarno bilo presuho da smo sad stavili samo čvrstu kremu. Znači, toplina će ga baš fino onako omekšati kako treba biti. Sve skupo ovako lijepo poravnati. I mi smo, vjerovali ili ne, gotovi. Pa, skoro pa gotovi. Ono što sada moramo je ostaviti da se ovaj kolač potpuno ohladi. Znači, prvo na sobnoj temperaturi mora ostajati pa barem jedno sat vremena da se krema potpuno onako stisne. Nakon toga on može ići u hladnjak. Ja nekako najčešće ovakve kolače radim na večer, pa onda ostavim preko noći u hladnjaku i tek onda sljedeći dan lijepo izmiksam slatko vrhnje u čvrsti šlag. Znači, debeli sloj šlaga ide gore i to je to. Ovo vam je baš onako jedan obiteljski kolač ili kolač kad vam recimo dolaze gosti pa ih želite razveseliti nečim finim. Vidite sami da ga ima dovoljno, on kada je gotov reže se sa šlagom na fine kocke i tako se poslužuje. Jako je osvježavajući, jako fin, evo, idealan upravo u sezoni jabuka. A ono što je najbolje je da ga možete napraviti baš u svako doba godine, jabuka ima skoro pa uvijek. Ja se nadam da vam se svidio ovaj recept, da ćete ga probati što prije napraviti. Pišite u komentarima kako vam se svidjelo. Prije nego što ga krenete raditi, svakako pogledajte točan popis sastojaka koji ću vam napisati sada dolje u opisu ovog videa. Naravno, pretplatite se za Recipeci YouTube kanal i budite s nama i neki sljedeći put. Bog svima!